Toplinu svoje duše i roditeljskog doma Gorsko-Kotarskog pokupskog mjesta Hrvatskog na Kupi, koja je hrvatsko-slovenska granica, i duboku vjeru u Boga, monsignor veličasni Marijan Ožura nosio je u sebi i uvijek je dobrotu širio oko sebe, oko svojih vjernika. To čini u Cetingradu već punih 50 godina, koliko je prošlo od njegova mladomisništva. Panici Marija, nalazimo se u Cetingradu. Ja sam rođen u Gorskom Kotaru, selo Hrvatsko, Župa Turke, općina Delnice, 28. studenog 1937. godine. Ja sam peto dijete obitelji. Završio sam osnovnu školu u Sloveniji, u Silnici, a nižu gimnaziju Vas Vara također u Sloveniji pri Kučeviju. 23. godine sam odlučio ići u Sjemenište, jer u mojoj kući se redovito molilo, slavilo Boga i nedavno išlo na svetu misu. A moja majka bila također pobožna, pa kad me rodila, darivala me kod staru majke Božja, ako je volio Božja, nek bude svećena. To mi je otprilike kad sam imao mladu misu. Zatim sam 53. godine otišao u Rijeku, u Sjemenište, a iz Rijeke 55. godine u Pazinu, gdje sam završio klasičnu gimnaziju. Bio sam 2 godine u vojsci, od 57. do 59. godine, a 59. godine sam nastavio teologiju također u Pazinu. Zarežen sam svećenika 31. ožujka 1963. godine. U 8. mjesecu dobio sam dekret Župa Cetingrad. Dakle, došao sam u Cetingrad 13. kolskog voza 1963. godine. Evo, hvala Bogu, ostao sam do danas. Došao sam u Cetingrad, to je bila tada Senjsko-Modriška biskupija. U 69. godine bila je Riječko-Senjska nadbiskupija. A 2000. godine, na dan svetoga Jakova Filipa, mi smo poslali gospođu Senjska biskupija. Nadamo da je bio rat ovdje, 91. godine do 95. I ja sam bio u Kladuši 3 godine do 94. godine. 94. godine sam otišao preko Maljevca, Vojnića za Karlovac, ali nije moj direktni put bio, jer sam bio uhićen od srpske agresije, vojske. I isproveo sam 22 dana u zatvoru. Pušten sam iz zatvora, iz Vojnića i tamo kod Tušilovića 9. rujna 1994. godine i tako dospio Karlovac. U Karlovcu sam bio još godinu dana. Za vrijeme moje službe u Cetingradu, pošto sam narod poznavao, ja sam putovao po Americi, po Kanadi, po Australiji. 5 puta sam bio u Americi i Kanadi, 3 puta u Australiji, čak Novom Zelandu i otok Tasmanija. To mi je bilo razni putovanja, u Lourdes, u Svetu zemlju, 2 puta u Rim, na otok Maltu gdje je Mariološki kongres, u Poljsku sam putovao, u Čestovo i tako dalje. 95. godine je završio rat i ja sam prihvatio da budem opet dalje župnik u Cetingradu. Nadbiskup je tamo to rado prihvatio. Počeli smo sa obnovom kapelice, tu je bila 5 godina služba. Zatim smo 97. godine i radili župni stan, a 98. i 99. godine crkvu blagoslovili. I tako crkva je danas kako je, lijepa svake godine što radimo. Puna Cetingradska crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije svjedoči kako je njegov život duhovnika, pastira Božjeg u tom mjestu uz granicu s Bosnom i Hercegovinom bio plodan, kako je biblijska prispodoba o vinogradu upravo među vjernicima ovog kraja urodila dubokom vjerom i odanošću Bogu. Dakle, prošlo je puno vremena, relativno, ali u tim godinama naš monsignor je ostao vjeran. Sveti Pavo na kraju životnog putovanja kaže: dobar sam bojem bio, trku završio, ali vjeru očuvao. Evo, naš dragi monsignor je u teškim vremenima, zalaz komunizma, agresija, progonstvo, povratak na ruševine, sve to izdržao, ali nošen vjerom. Mi mu čestitamo na svemu tome i zahvaljujemo što je bio vjeran svome poslanju, što je bio vjeran svome učitelju. Upravo po svećeničkim rukama u Euharistiji, Krist je s nama u našoj krhkosti i nemoći do svršetka svijeta. To je prvi razlog da mu se zahvalimo, čestitamo, što je ostao Kristu vjeran u mjenama ovoga života i to na jednoj župi u Cetingradu.
i tako posvjedočio strpljivost naše nade koja pobjeđuje svijet. Dok mu čestitamo, molimo Boga da mu podari zdravlje, da bude još s nama i u Cetingradu dugo godina. Čestitamo. Magdalena Kučinić, učenica 7. razreda Cetingradske osnovne škole, govorila je stihove koji opisuju 50 godina svećeničke službe pastira Božjeg Marijana Ožure u Cetingradu. 50 glesad je ljeta, što prvi put unišao si sretan, u predvorje gospodnjih šatora, što prvi put stala ti je noga na podnožu njegovog žrtvenika. 50 glesad je ljeta, što prvi put posrednik si bio, gospoda Boga i dobrog puka svog, što prvi put dršćućom si rukom na srce svoje privinuo Boga. 50 evo sad je ljeta, što prvi kalež lebdio je sjajan, vrh svetog i čistog tvog čela, što prve zrake i hostije bijele cjelivale su tvoje usne vrele. 50 ljeta, minulo je kao žubor vrelo, minulo je kao ružičasti snovi, al ostao je on svećenik veli, još čvrst i krepak poput vojovnika, na braniku vjere i druge osvete. 50 ljeta borio se slavno i zlatan vijenac slave i priznanja, vrh njegova divna danas lebdi čela, mi djeca tvoja presretna smo evo i sretna srca kličemo ti danas. Oživio nam još te dugo sretno, ti ponos naš i naša slava budi. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospod našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca, zajedništvo Svetog Duha sa svima vama. Od svega srca pozdravljam sve vas koji ste se okupili na moje zlatno misičko slavlje. Danas na veliku svetkovinu sveti Petra i Pavla, apostola, naš drugi župni zbor. Ponajprije pozdravam vas, dragi vjernici, ove župne zajednice u Cetingradu, djevojčice i ministrantice, koje su me ime vas pozdravile, kao i sve vas koji ste došli iz drugih župa. Posebno pozdravam braću svećenike, na čelu sa našim dekanom, monsenjorom Milo Pecićem. Na zlatnoj misiji veličasnog Marijana Ožure propovjedao je riječki svećenik Milan Šimunović. Taj događaj ustrajne i beskompromisne vjere u Isusa Krista i blagdan sveti Petra i Pavla ponukao ga je i na pitanje što se to događa s mladima koji nakon krizme više ne idu u crkvu, općenito ne ide se na misu pod izlikom da se moli doma. Koji nedeljom ne dolazite na misu, pitajte se, nemojte mi zamjeriti na ovom izrazu i pitanju. Ne rušimo li mi još gore nego onaj prvi agresor crkve svoje? I razumite pitanje, ako ne dolazimo na misu, ako se ne ispovjedamo, ako svoju djecu ne šaljemo na župne susrete ili odrasli, ako ne čitamo, ako ne otvorimo katekizme, udžbenike krasne vaše djece koje mi prije nismo imali, ako ne prodobimo svoju vjeru, jer kaže isti papa da su se mnogi ulijelili u vjeri i nema ih više i kažu mogu se ja pomoliti kod kuće. Ne, sestre, braćo, kršćanina nema nego u zajednici vjernika kao mi danas ovdje. Zato kad ti dođe na pamet, pa šta više od svake nedelje, to je dosadno, to te đavo tenta i napastuje, zapravo pomažeš vaditi cigle, kamenje iz ove crkve, rušiš je. Ne mislimo samo na zgradu, nego rušiš zajednicu vjernika u Cetingradu i u ostalim našim župama. Stoga, sestre i braće, odlučimo danas zbiti redove oko naših svećenika, koji su ljudi, samo i vjernici, imamo i svojih mana, nisu mi bezgrešni, ali želimo vam dobro. Ja sam pitao vašeg zlatomislika koje su perspektive ovog kraja i što bi on ostavio poruku kao nešto najljepše. On je rekao sloga. Da, sestre, braće, ko se opredijelio za Krista mora biti složni u familiji. Riješimo danas razilaženja, riješimo svađe, te nesretne međe. I sada oko legalizacije,
Mnogo toga se rađaju, bolna pitanja, razilazimo se. Neko je nešto nekom učinio, oprostimo danas. Jesmo li kršćani? Kriste, ako si ti oprostio najvećim razbednicima, kako da ja ne oprostim? Zbijmo redove, složni budimo i na političkom planu. Nemamo se razbijati. Na mjesnom planu osobito gdje se to najviše osjeti. Udružimo se u dobrim projektima. Sad pobjedi ova, sad ona opcija, ali ako se radi o Cetingradu, ako se radi o mom kordunu, ako se radi o mojoj Hrvatskoj, onda ćemo se udružiti da činimo dobro. Činimo dobro i onda ćemo se istaknuti, pa ćemo sutra možda mi doći na red. Ali najviše, kao kršćani, zbijajmo ovdje redove. Stoga nemojte izostaviti misu, nemojte izostaviti ispovjed, nemojte izostaviti osobito pričest. Stoga, sestre i braćo, danas neka bude odluka. I to će biti najbolja čestitka vašem zlatomisniku. Da ovu crkvu ispunjate. Ova divna crkva. Hvala svima koji ste ovdje gradili od vašeg župnika i domaćih sina Franje i ostalih svih. Ovakve nema nadaleko, ali ispunjajte. Hvala Bogu, većina vas je vratila se, koji ste uspjeli preživjeti onu veliku nesreću. Recite i drugima koji su u dalekim krajevima, nek pomišljaju. Vi ste reći kuda, zašto, kako? Pa naši su stari isto živjeli u sirotini. Ali su rekli, ima, dat će Bog, ajmo naprijed. Ajmo malo te nade, ne možemo sve imati. Ne možemo imati tri mobitela ili motore i aute. Skratimo malo, što mi reče jedna žena isto u blagoslovu. Nećemo moći slijediti sve što nam ova civilizacija daje. Morat ćemo malo poštucati naše apetite, naše želje i živiti skromnije. I doći makar na dva jela, kao kod nas u Lici, možda i na Korduru. Jedan dan zelje faža, drugi dan fažole zelje. I opet smo preživjeli. Pogledajte vašega Marijana. Nije to bilo neko bogatstvo. Rumen, u mladosti je rumen sada. Vidite, on je izdržao, makar je nekad znao i zakukati. Pa čuli ste ga nekada, jeli? Ko će ovo, ko će ono, treba još ovo, kaže, oltar, pa svimo, pa tamo. Ali ide naprijed. Božji poduzetnik. Zna se snalaziti, dao mu je taj Bog dar. Vamo tamo, lijevo, desno i sve ide naprijed. I on na kraju kaže, volim ove ljude, siromašne i poštene. Pogledajte što je napisao za vas. To je meni napisao, da to rekne. Volim ove ljude, poštene, siromašne kakvi jesu. Ostanite, nemojte se stidi svog siromaštva, svoje kuće, svoje sirotinje, to je vaše. Tu smo odrasli, tu želimo ostati koliko god je moguće, ali mladi koji, ako morate otići, ipak mislite da se vratite kad tad u svoj Cetingrad, u ovdje ove svoje krajeve. Dao Bog da bi se za sve nas moglo reći ono što je danas ulazna pjesma na misi, u misalu kaže, ispili su čašu Gospodnju i postali su prijatelji Božji. Za Petra i Pavla. Ispili su čašu Gospodnju. Trku, što apostol Pavao piše, su dovršili. Vjeru sačuvali. Trka našega Marijana još traje. Jer kako posluži zdravlje, koliko sam čuo i biskup to kaže, nek ostane dokle god može. Da me ne bi čuo slučajno, ne određujem ja. Ali, ako vi Marijana podržite, ako se vi malo više uključite, ovdje u crkvi od uređenja pa dalje, onda on može još poživiti. Možda dijamant dočekamo. Jel' tako? E pa, što to ne bi bilo lijepo? A kada biste vi od svoje djece, rekao sam sinoć nekima ovdje, vašim ministrantima i drugima, pa došao neki mladi, pa u sjemenište, pa došao neki mladi ovdje, a Marija lijepo uz njega da mu pomogne. Ostane ovdje. Nije tajna da je grobnicu sagradio ovdje. Ali čekaj, Marijane, nek se ona još suši godinama. Aj. Još ti moraš puno toga dati ovoj crkvi, ovom narodu, a tvoji svećenici, vijenac sa dekanom zajedno i ostali s biskom će te podržati. Čašu si Gospodnju ispijao. Od Kladuše, a preko Maljevca do Karlovca ima ovdje ljudi koji znaju, koji će to na ručku poslije reći. Čašu si Gospodnju ispijao, crkvu spašavao, pomalo pod granatama iznosio van sve, da bi se puno toga spasilo. I ostao si prijatelj Božji. Hvala ti
što si ostao, hvala ti za ovaj današnji dan. U prigodi slavljenikove zlatne mise svoje čestitke uputio je gospićko-senjski biskup dr. Mile Bogović, a pročitao cetingrađanin po rođenju Mile Jurčević, danas kastavski župnik. Monsignor Mile Bogović, gospićko-senjski biskup, Gospić. Monsignor Marijan Ožora, župnik Cetingrad. Prečasni gospodine monsignore, dragi Marijane, prisjećam se dana kada smo bili u istoj učionici na Visokoj teološkoj školi u Pazinu. Nismo tada ni usno mislili da ćemo i mi nakupiti mnogo godina svoga svećeničkog života. Eto, ti si ih nakupio 50, a ja ću toliko imati za godinu dana. Ja sam međuvremenu promijenio mnogo adresa, a ti si ostao na istoj, osim vremena progonstva u Domovinskom ratu. Svaki od nas po nečemu je bio prepoznatljiv. Ti si uvijek pokazivao zadovoljstvo i radost zbog svog svećeničkog puta. Bio si odgovoran i zadovoljan s malim, tako da ti nije bilo teško svoj svećenički vijek proživjeti na jednom mjestu, i to u Cetingradu. Vjerujem da te to zadovoljstvo i danas drži kada slaviš svoju zlatnu misu. Iako nije običaj da na takvim slavljima bude i biskup, rado bi se pridružio i govorom i riječju izrazio svoju čestitku, ali danas imam, hvala Bogu, dva ređenja, pa ću također radosno podijeliti svećenički red djakonata Nikoli Prši i Josipu Šimatoviću. U molitvama bit će prisutan i zlatomisnik Marijan Ožora. Primimo je iskrene čestitke prigodom tvog zlatnog jubileja. Odani ti kolega, prijatelj i biskup, monsignor Mile Bogović, vlastoručno u Gospiću, na blagdan svetoga Petra i Pavla, 2013. godine. Želju Cetingrađana da njihov župnik, veličasni Marijan Ožura, ostane u Cetingradu nakon zlatne mise prenio je Nikola Paulić, podsjećajući na njegovu vjernu službu i Bogu i Cetingradu. Dobro došli na ovu proslavu našega Marijana Ožure, koji danas slavi 50 godina vođenja crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije u Cetingradu. Poštovani monsignore Ožura, što reći danas na velikome slavlju, a da vi niste za ovih 50 godina učinili? Što reći da nije rečeno, ali riječi hvale vama, naš župniče? Bili ste čovjek, bili ste župnik u Cetingradu u vremenu komunizma, u teškim vremenima. Bili ste hrabar čovjek, okupljali Hrvate okolo sebe i crkve. Ali ne samo katolike, nego i sve ostale koji su živjeli na području Cetingrada i širje. Bili ste najjača karika između domovinske i raseljene Hrvatske. Bili ste autoritet ovoga kraja, stalno ste se borili da se ovdje živi bolje. Došao je domovinski rat, opet ste pomagali da se spasi što se spasiti da. Vaš doprinos je opet bio veliki, poveznica sa velikom Kladovšom i pomoć da Hrvati pređu na slobodni dio Hrvatske. Dakle, vaša briga nije bila samo crkva, nego ste radili na svim područjima u korist Hrvata našega kraja. Vaš doprinos je nemjerljiv, vi ste čovjek od morala, čovjek autoriteta, čovjek velikoga srca, još kada svi mi znademo da ste došli iz drugoga kraja i ovdje proveli 50 godina. Dakle, to se nikada više ponoviti neće, a sada, dragi župniče, vaše zasluge i dobra djela je nemoguće reći danas. Ali, dragi naš Marijane, iskreno hvala od svih naših žitelja i onih koji danas nisu ovdje, ali su raseljeni, koji su svojim srcima danas sa nama. Hvala za sva učinjena djela i na kraju ostanite i dalje u Cetingradu i na čelu naše crkve neka vas
Bog podari, neka vam Bog podari dobro zdravlje i dug život u službi Božjoj, naš dragi Marijane, ostanite u Cetingradu. A dan je zlatomisnik, veličasni monsignor Marijan Ožura, doista njihov župnik iz naroda i za narod, koji je proživio puni 50 godina baš u Cetingradu, sijući sjeme dobrote i vjernosti u tom povijesnom mjestu, riječito govori i vesela pjesma s kojom su ga nakon njegove zlatne mise ispratili članovi ovdašnje kulturno-umjetničkog društva.